Dobro večer i dobrodošli svi u našu malu knjižnicu. Ja sam Danijela, vaša voditeljica projekta i sam nam komunicirate, ja vam odgovaram na mailove i na telefon. Nemam ništa zapravo puno s vama za podijeliti, samo bih vas htjela malo uvesti u ovogodišnji projekt koji se zapravo dosta razlikuje od prošlogodišnjih i pozdraviti sve vas stare koji ste nastavili s projektom i pozdraviti također sve vas nove koji ste se uključili i provesti vas za početak samo malo kroz našu web stranicu koja ima sad jako puno noviteta i puno stvari zapravo vi unutar projekta možete i pogledati da sam prekrižena sa svojim mikrofonom. I na kratko ću samo s vama sada podijeliti svoj ekran, tako da svi sve vidite. I eto, ja bih sada onda prepustila riječ Aniti. Može, Anita, ako ste spremni? Može. Dobro večer svima. Prvo vas srdačno pozdravljam. Hvala Danijeli na vođenju i hvala svima u IBIS grafici na ovome što rade i na pozivu da i ove godine sudjelujem u aktivnostima. Ja ću sada podijeliti prezentaciju, naime za one koji su već prošle godine sudjelovali, mislim da smo čak počeli pretprošle s tim susretima, znate da gledamo nekako, nastojimo da svaki puta vam prije nego što čitate po onom redoslijedu po kojem jesu knjige planirane u knjižici kreativnoj, malo o tome razgovaramo. Ja detaljno pročitam knjigu i onda vam kažem ono što sam ja u njoj vidjela. Imate dakle dodatak, naravno kreativnu knjižicu koja vam je glavna stvar i nadam se da će se otvoriti razgovor o tome ako netko već je čitao, radio, kako možemo jedni drugima pomoći. Dakle, apsolutno se slažem s ovim što Danijela govori, da je najvažnije dijeliti znanja, pokušati motivirati učenike i motivirati druge mlađe kolege, zato što mi se čini da je ovo stvarno u dobi u kojoj imamo u nekim situacijama problema sa čitanjem, jedan od apsolutno najboljih projekata koji čovjek može zamisliti zbog mnogih razloga o kojima ćemo govoriti, o nekima već danas naravno, a o nekima onda kasnije. Ove godine smo zamislili, kao i prošle godine, 6 susreta. Od toga će 2 susreta biti za knjige koje su, da tako kažem, potpuno nove ove godine. Jedna je ova današnja, a 2 će susreta biti po 2 knjige zajedno, zato što su te 2 knjige na neki način nastavci knjiga koje smo već čitali. I onda nakon toga, nakon ta 4 susreta, ćemo još 2 susreta napraviti u kojima ćemo razgovarati o temama za koje se dogovorimo, koje su vezane uz čitanje i uz dubinsko čitanje, upravo u dobi učenika s kojima vi radite. Ja naime nisam se predstavila, ja sam Anita Petis-Tantić s Filozofskog fakulteta i inače sam lingvist po struci, ali sad se već godinama doista bavim i pisanjem o čitanju, dakle napisala sam nekoliko knjiga, održavanjem radionica, poticanjem čitanja, sudjelujem u nekoliko projekata, tako da se nadam da će vam biti zanimljivo i da ćemo moći i surađivati na temama koje vas zanimaju. Danas krećemo od pitanja, naravno, zašto čitamo knjige, koje je, mislim, prikladno upravo uz ovu knjigu i upravo uz početak, da tako kažem, nove sezone razgovora o knjigama u našoj maloj knjižnici. Kad bismo htjeli to jako kratko odgovoriti, onda bismo mogli jedni drugima reći da knjige čitamo zbog susreta sa sličnima i sa drugačijima. Naime, neki puta čitamo neke knjige zato što se u njima prepoznajemo i djeca tako naravno čitaju knjige zato što se prepoznaju svoje osobine u osobinama junaka, neki puta hotimice, neki puta ne baš sasvim, dakle neki puta prepoznaju ono što ne bi htjeli prepoznati, a s druge strane uvijek kad razgovaramo o literaturi, razgovaramo o tome da je čitanje literature prilika za susrete s onim s čim se možda inače nikad ne bismo susreli u životu. Naravno da tema ove knjige, ja ću reći knjige jer mislim da je to ilustrirana knjiga, a ne naravno slikovnica, dakle ove knjige je tema
nešto s čim se susrećemo u životu i s čim ćemo se susresti. Pitanje je kako se prema tome odnosimo. I sad, Danijela, ja tu ne uspijevam pomaknuti na drugi slajd. Samo malo. Ima li neki način, dakle, moji lijevo desno ne rade. Kako bih mogla prebaciti na sljedeći slajd? Probajte sa mišem. Nemam miša. Ja uopće nemam miša na svom kompjuteru. Kliknut na desnu stranu. Samo malo. Aha, ima. Da, sad ste imali next. Aha, čekaj, ovdje dolje. Next. Da. Evo, tu dolje ga vidim. Dobro, evo, puno hvala. Ispričavam se, sve nam je ovo malo novo. Dakle, kao što sam već rekla, knjige su riznice priča. Priče oblikuju svjetove u kojima živimo i to oblikuju naravno na načine, to vi koji se bavite knjigama i koji radite s djecom u vezi s knjigama jako dobro znate. Dakle, oblikuju svjetove tako da bez njih zapravo ne bismo mogli živjeti. Ja bih rekla da smo mi ljudi sazdani od priča i da živimo od priča. To se nekome ko se ne bavi našim poslom učiteljskim u najširem mogućem smislu, može činiti pretjerivanjem. Međutim, kad razmislite o čitavoj evoluciji zapravo ljudskoga roda, mi smo jedni drugima prenosili priče oduvijek i na neki način smo se od svoje biologije odvojili. Na neki način smo počeli funkcionirati drugačije i graditi kulturu upravo zbog priča. Dakle, nema nikakve sumnje da je biologija ono što nas određuje, međutim, ja danas neću ulaziti u to, možemo razgovarati na jednom od ovih dodatnih razgovora kasnije o tome. Ni naš mozak, ni mnoge naše druge sposobnosti nisu se jako udaljile od mozga i drugih sposobnosti naših najbližih bioloških srodnika. Međutim, nitko od njih ne priča priče, nitko od njih ne razvija mogućnost čitanja na onakav način na kakav mi to radimo. Dakle, na neki način priče nas smještaju s jedne strane u našu sadašnjost, ali naravno i u našu prošlost i u našu budućnost. Ovo priče su ponekad stvarnije od svjetova naše svakodnevice sam napisala zato što bih vas samo željela podsjetiti na to što vi vjerojatno isto tako znate. Neki puta djeca žive u situacijama, u okolnostima, na kraju krajeva životnim uvjetima, u svojim vlastitim kućama, u vlastitim domovima, koje im zbog bilo kojih razloga ne pružaju puno ili nedovoljno mogućnosti da se razvijaju bez priča i bez knjiga. Naime, te su svakodnevice neki puta teže nego što bismo željeli da one budu i djeca koja u takvim okolnostima ulaze u priče koje im vi nudite, ponekad u tim pričama steknu jednu drugu stvarnost, steknu uvid u to da mogu biti nešto što nisu ni sanjali da bi mogli biti. Dakle, to je jedan segment razvoja mladih ljudi za koji mislim da je jako važan. I naravno na kraju priče su uvijek mjesto susreta na mnogo načina, dakle nekad s nama sličnima, nekad s nama različitima, drugima i drugačijima. Ja vas želim samo podsjetiti na početku, prije nego što počnemo razgovarati o ovoj knjizi, na neke od knjiga koje smo čitali prošle godine, pretprošle godine, koje su knjige koje nemaju strahovito puno teksta, ali su zapravo velike priče, zato što nam govore o tome na koji je način svijet u kojem živimo različit, na koji je način velik i širok. I tu moram posebno istaknuti, zato što je na kraju krajeva ovo i mjesec hrvatske knjige koji je posvećen prevoditeljima, ono što je Danijela već spomenula, te su knjige redom prevedene sa mnogih jezika koji su nam vrlo malo poznati. Neke su od njih naravno napisali, zato sam namjerno stavila i one koji su
napisali naši autori. Dakle, imamo knjigu Koraljke Milun ovdje, imamo knjigu velikog Grigora Viteza, ali imamo i knjige koje je trebalo prevesti s jezika koje malo tko govori, a mi ovdje u Hrvatskoj imamo prevoditelje koji prevode neposredno s tih jezika i po tome smo, moram reći, vrlo rijetka zemlja koja sa tolikog broja jezika prevodi. Ono što ja sa svoje strane moram izrazito pohvaliti, to je činjenica da IBIS grafika, koja je vama naravno bliska i poznata zato što sudjelujete u ovom programu i koja objavljuje možda najviše od svih izdavačkih kuća kvalitetnih slikovnica i knjiga za mlade ljude u Hrvatskoj, ali kad bi se brojalo je li ona među najvećim izdavačkim kućama, nije po broju naslova koje objavljuje, ali objavljuje jako puno za mlade. Dakle, IBIS grafika i svi ljudi koji u njoj surađuju upravo izuzetno vode računa o tome da se odaberu najbolji prevoditelji i da se uvijek biraju prevoditelji koji prevode sa originalnih jezika. Evo, sad ste vidjeli ove. Ovo su još manje knjige, a također su velike priče. Dakle, to su one koje su slikovnice. Neke su od njih IBIS grafike, neke su neke druge, čisto da vas danas, kad počinje Interliber, to je počeo Interliber, podsjetim na to da se vrijedi vratiti nekim slikovnicama i čitati slikovnice i kao dijete i kao odrastao. Ja sam prije nekoliko dana objavila tekst na portalu Moderna vremena. Upravo razmišljam, možda bismo ga mogli prenijeti i ovdje u našu malu knjižnicu, poslije se možemo dogovoriti. Tekst se zove Zašto su slikovnice knjige za djecu i za odrasle. Dakle, ako vas zanima, možete to tamo pročitati. I onda naravno imamo one knjige koje su velike knjige jer imaju puno teksta i isto tako su velike priče. Ja sam ovdje odabrala neke koje su u našem programu čitanja za NMK3 koji pokrećemo ove godine prvi puta, koje su me apsolutno oduševile. Nekad vam se dogodi da neke knjige biste ili ne biste pročitali, jer svi mi koji puno čitamo nedostaje nam zapravo vremena za čitanje, da niste neki poseban poticaj dobili i onda vam bude jako drago da ste ih pročitali. Ove sve redom koje sam tu navela su upravo takve. Nadam se da Kristijana Novaka, našeg jednog od najpoznatijih mlađih pisaca, čitate. Ovo je njegova najnovija knjiga, pa ako idete na Interliber ili idete u knjižnice, svakako pročitajte i tu knjigu. Sad krećemo u razgovor o ovoj knjizi Kamil koji gleda rukama, od empatije. Dakle, ako se zapitamo što je empatija, onda možemo to definirati kao sposobnost shvaćanja emocija i ponašanja druge osobe ili sposobnost uživljavanja u emocionalno stanje druge osobe. Ja ću tu trenutak zastati i reći ću vam samo nešto što znam iz istraživanja koje su se provodila zadnjih 10-ak godina. Dva su tu relevantna istraživanja. Jedno je istraživanje koje je samostalno, rekla bih, provodio Manfred Spitzer, čije ste knjige možda čitali, možda ste na njih naišli. On je napisao onu knjigu Digitalna demencija s podnaslovom Kako mi i naša djeca silazimo s uma, o tome kako je danas čitanje u digitalnom društvu promijenjeno i ja sam nedavno prošle godine razgovarala s njim povodom 10-godišnjice izlaska te knjige i pitala sam ga kako bi danas procijenio situaciju. On je rekao da je sve više danas, više nego prije 10 godina, poremećaja pažnje među djecom, nemogućnosti koncentracije na jedan sadržaj, nemogućnosti koncentracije na nešto što se ne tiče isključivo samo tog djeteta, nego nekog drugog. Dakle, nemogućnost uživljavanja upravo ovoga u emocionalno stanje druge osobe silno povećano. S druge strane, u okviru jednog projekta, KOS projekta, Europskog projekta povezivanja znanstvenika, provedeno je istraživanje na u 20-ak zemalja
gdje se istraživala empatija među srednjoškolcima i ono što je utvrđeno je da unatoč velikoj količini onoga što nam je dostupno, velikoj količini informacija o svijetu koji dobivamo, ja bih rekla ponekad prevelikoj količini informacija o svijetu koji dobivamo, empatija ne raste nego pada. Unatoč tome što smo vidjeli što se događa na mnogim mjestima na svijetu, mi nismo zbog toga više ili manje empatični. Samo da malo razmišljate o tome kako to funkcionira u našem svijetu odraslih. Vjerojatno se ponekad zapitate kako je moguće da ne plačemo svaki dan zbog svega što se događa u Ukrajini, zbog svega evo sad što se događa na Bliskom istoku. Naš mozak nas na neki način štiti od toga. Mi kad bismo neprestano brinuli o tome, mi ne bismo bili u stanju funkcionirati. Međutim, između toga da neprestano brinemo o nečemu i toga da uopće, da na neki način oguglamo, da više ne brinemo o tome, je jako velik prostor koji je prostor normalnog ljudskog funkcioniranja. Tako funkcioniraju naravno i mozgovi djece. Zašto vam to govorim? Zato što su oni, čak i ova djeca s kojom vi radite, rekla bih danas puno više uronjeni u digitalni svijet nego što smo mi bili nekada ili nego što su bili njihovi vršnjaci prije 5 i prije 10 godina. Što znači da su u prilici vizualno vidjeti strahovito puno toga. Međutim, to vizualno ne ostavlja takav trag na naš mozak kao što ostavlja čitanje. Čitanje i uranjanje u tekst i stvaranje svojih vlastitih slika ostavlja puno trajniji dojam u nama i razvija empatiju na puno neposredniji način nego što je to samo gledanje pasivno nekog vizualnog podražaja. Dakle, kao što sam rekla, istraživanja pokazuju da je empatija u opadanju. Možemo si naravno postaviti pitanje što to znači za naš svijet i za nas osobno. Ja mislim da je ova knjiga upravo uz sve druge kvalitete koje ima, naravno najbolji primjer toga što možemo učiniti s dobrim tekstom da bismo potaknuli još i empatiju. Dakle, ona je kao stvorena za vježbu empatije. Prošli tjedan ili prije 2-3 dana je izašla knjiga koja vam možda može biti zanimljiva. Ja ju nisam držala u rukama, samo ju vam je ovako stavljam sa strane kao nešto što možda želite negdje baciti oko. Empatija, slušanje srcem, gdje koliko shvaćam postoje i vježbe unutra, pa eto možda ćete željeti dopuniti. Kao što smo i prošle godine radili, ja bih na početku predstavila autora i autorice, ovaj put sa dobrim razlogom. Dakle, Tomasz Malkowski, nisam imala onu crticu na L, je poljski pisac rođen u Gdańsku koji piše knjige za djecu i udžbenike iz povijesti. Dakle, to nije rijetko da znanstvenici koji se bave nekom znanošću zapravo pišu knjige za djecu češće nego knjige za odrasle. Ovo je prva njegova knjiga objavljena na hrvatskom, koliko znam. Dok je s druge strane Joana Rusinek, koja je ilustratorica, spisateljica, dizajnerica, koja je diplomirala na temu animiranog filma, već joj je jedna knjiga objavljena, Mali Chopin, s njenim ilustracijama na hrvatskom u izdavačkoj kući Srednja Europa. Ono zbog čega mi je posebno drago da vam večeras predstavim autore je opet mlada prevoditeljica Marta Agičić, zato što mislim da svaki puta trebamo reći koju riječ i o prevoditeljima. Naše društvo hrvatskih književnih prevodilaca je vrlo aktivno u zadnje vrijeme i organizira i uživo i online razne susrete. Tamo možete pogledati također ako vas zanima preporuke knjiga i za odrasle i za djecu i sve više i više se govori o tome koliko je u dječjoj književnosti važan upravo dobar prijevod, zato što možda niste svjesni
Od knjiga koje se objave u Hrvatskoj, oko 70% je prijevodna literatura, dakle i za odrasle i za djecu, prema tome bez svih tih prevoditelja te knjige ne bi došle do nas. Marta Agičić je mlada osoba koja još nije završila studije, upravo je pri kraju, španjolskog i povijesti umjetnosti, koja nije, kao što vidite, studirala poljski, ali je odrasla u poljsko-hrvatskoj obitelji, majka je Poljakinja, otac je Hrvat, i bavi se prevođenjem s poljskoga već nekoliko godina. Ovo joj je 4. knjiga koju je prevela s poljskog. Dakle, kao što sam rekla, mjesec hrvatske knjige je ovaj koji teče i posvećen je prevoditeljima. Jetik u kojega nitko nije vjerovao je prevela, u koju smo prošle godine čitali. Neke koje bismo možda, nadam se, poželjeli čitati, Kako je teško biti kralj, i Arhistorija i povijest žena, koja bi mogla biti jako zanimljiva zato što je mnogima od vas, zato što je riječ o knjizi koja mnoge velike žene i obične događaje u životima žena na jedan vrlo specifičan način prikazuje. Tako da posegnite ako budete imali prilike za nekom od ovih knjiga. Ono što samo tu želim još reći vezano uz prijevode, prevoditelje i ovaj naš mjesec hrvatske knjige, ne znam kako vi, ali ja ponekad odaberem prevoditelje koje volim, koji dobro prevode, za koje mislim da mi dobro prenose ono što želim, i onda odem na stranicu gradske knjižnice i pogledam što su preveli, i kad ne znam što bih drugo čitala, uzmem neki od prijevoda. Tako možete i ove prijevode vidjeti što su oni još preveli, pa uzeti neku od tih knjiga i možda vam neka bude zanimljiva. Razgovor o Kamilu koji gleda rukama započet ćemo čitanjem prednje i stražnje korice. Dakle, oni koji su sudjelovali lani znaju da to uvijek tako radimo. Zašto? Dakle, s jedne strane imamo prednju i stražnju koricu koji su neki oblik knjige. Naravno, u nekim knjigama su predlist i zalist također bogato ilustrirani ili kao ovdje vrlo zanimljivi, i neki puta vam se na prvoj onoj unutrašnjoj stranici ponovi sve što je na naslovnici, a neki put upravo ne. Ja bih rekla da su knjige u IBIS nakladi takve da su po tom svom fizičkom obliku također vrlo specifične i vrijedne, i zato uvijek ističem da je dobro početi od te prednje i stražnje stranice i zbog ovih unutrašnjih korica. Dakle, s jedne strane na toj prednjoj i stražnjoj stranici se nalazi neki tekst i neke ilustracije koje nam odmah na prvu loptu neposredno govore. Kad razmišljate o tome kako birate knjige i kako djeca biraju knjige koje će čitati, neki puta samo zbog naslovnice, neki puta samo zbog toga što su pročitali na stražnjoj stranici. Dakle, to je prvi susret s knjigom. S druge strane, kao što sam spomenula, sve je češće. Ja bih rekla da je na IBIS-ovim knjigama svim to sad tako, da na naslovnici piše ime prevoditelja. Autorovo piše obavezno, ilustratorovo piše skoro uvijek, sve češće piše i ime prevoditelja. To su ljudi koji su zapravo za nas, koji čitamo, autori te knjige, i mislim da djecu od najmlađe dobi treba osvješćivati oko toga da knjiga nije, pogotovo ovakva knjiga koja ima i ilustracije i koja je prevedena sa stranog jezika, da to nije knjiga koju je samo netko napisao, nego to autorstvo je suautorstvo i sastoji se od pričanja priče na više načina, riječima, ilustracijama i riječima koje su prenesene na hrvatski, doći ćemo do toga. I zadnje, ne najmanje važno naravno, zato što mislim da je to prilika da prije nego što uđemo u knjigu čujemo neka njihova različita prva čitanja, dakle da porazgovaramo s njima, da ih pitamo za njihove asocijacije. Reći ću vam nešto o tim asocijacijama. Dakle, asocijacije su izuzetno moćan alat koji funkcionira
i kad je riječ o usvajanju jezika, ali i kad je riječ o usvajanju drugih koncepata, tako da mi ponekad ne možemo suspregnuti svoje asocijacije. I ako ne provjerimo, ako ne razgovaramo o tome na što nekoga asocira ova naslovnica i ova stražnja stranica, onda pretpostavljamo da su njegove asocijacije iste kao i naše, a možda nisu. Asocijacije su na neki način nesputano razmišljanje našeg mozga koje nam povezuje ono u što se upuštamo, a to je čitanje nove knjige, s onim što već znamo. Dakle, asocijacije će biti onoliko različite djece, koliko su njihova iskustva različita. A vaš ulog u tome, mogućnost da s njima o tome razgovarate na samom početku prije nego što su se upustili u tekst, je mogućnost zapravo da bolje razumijete njihov svijet, da bolje razumijete svijet u koji ta knjiga ulazi. Tako da taj zadnji segment mi se čini izuzetno važan. Kao što vidite, dakle, prednja i stražnja korica ove knjige su izuzetno dojmljive. Na naslovnici piše naslov jarkim žutim slovima, dakle, samo su 3 boje, bijela, crna i ta žuta, hlačice su zelene i to je neki dodatak, ali dominiraju apsolutno crna, bijela i žuta. To je naravno prilika da razgovaramo s mladima o tome koliko znaju o ljudima koji ne vide, o tome kako bi izgledao njihov svijet kad bi im zatvorili oči tamnom, dakle kad bi zatvorili oni oči, kad bi još ga prekrili nekom tamnom tkaninom recimo, što sve nama čini svjetlost i zašto je upravo ova žuta. Dakle, mogućnost razgovora o tome koja je razlika između bijeloga recimo i žutoga. Ovo je izrazito jarka žuta koja može simbolizirati s jedne strane sunce i svjetlo, s druge strane toplinu, s treće strane nešto drugo. Dakle, to vam je prilika da otvorite razgovor o tim asocijacijama i da vidite što oni asociraju kad vide i te boje i te oblike. Već na naslovnici je potpuno jasno da je riječ o ilustracijama koje su specifične, koje ne pretendiraju tome da budu realistične i da oslikaju izvanjski svijet onako kako ga, da kažem, svi mi vidimo, nego na neki malo pomaknut način. Kad o tome počnete razgovarati prije nego što čitate, pripremate tlo zato da kad počnu čitati, da gledaju i ilustracije i tekst i da na neki način tu interferenciju između teksta i ilustracija uočavaju. Predlist i zalist u ovoj knjizi su potpuno žuti. Potpuno žuti, ako ste ju otvorili vidjeli ste, iste žute boje kojim je napisan naslov na naslovnici i ocrtana ruka na stražnjoj stranici. Najzanimljivije pitanje koje čovjek uvijek može postaviti je zašto. Dakle, mi kad vidimo ovu hrvatsku knjigu, mi ne znamo je li tako izgleda i poljska knjiga ili je to samo u Hrvatskoj, možda i u jednoj i u drugoj. Ne znamo ko je odlučio o tome da to bude tako, ali možemo, to nije ni važno, možemo odgovoriti na pitanje zašto na svoj način. Ako postavite to pitanje djeci, ja garantiram da ćete dobiti 10, 15, koliko ih god već imate, različitih odgovora. Ti različiti odgovori su uvod u razgovor. Razgovor je nešto što nam najviše nedostaje danas i bez razgovora, rekla bih, nema ni dubinskog čitanja, zato toliko inzistiram na ovome. Kad otvorite unutrašnju koricu, onda je pitanje koje se može postaviti naravno što je isto, a što je različito. Ja vam mogu reći što ja primjećujem. Vi pritom razmišljajte, dakle vidjeli ste kako izgleda ova, sad vidite kako izgleda unutrašnja korica. Šta je isto? Isto je to da je i naslov i autor i ilustratorica i prevoditeljica. Isto je do neke mjere to da je prikazan taj dječak, Kamil,
vidite ga, Kamil. Različito je to da je na prvoj stranici na korici on sam, ima crne naočale, a na unutrašnjoj stranici je on u društvu. On je sa svojom sestrom, on je s tom djevojčicom, nema crne naočale i smije se. To su dvije različite situacije i to su praktički situacije koje obilježavaju čitavu ovu priču i koje obilježavaju do neke mjere njegov život onakav kakav nam je prikazan u ovoj knjizi. To je ono što djeca s kojom radite neće možda vidjeti na prvi pogled, vi ćete vidjeti i vi ćete ih voditi do toga da onda i oni to vide i bit će vrlo zadovoljni kad to vide, a s druge strane kad to jednom vide, počet će takve stvari uočavati u drugim knjigama. Dakle, čitanje svake knjige je zapravo uvod u čitanje i sljedeće knjige, jer ih nešto naučite, nešto im pomognete vidjeti, što će onda oni automatski gledati i drugi put. To načelo istoga ili različitoga, istoga a različitoga, je načelo koje možete primjenjivati u čitanju ove knjige zapravo, ja bih rekla, gotovo cijelim putem. Pogledajte ove ilustracije koje sam tu izdvojila. Dakle, imate dječaka svaki put u nekoj drugoj situaciji, s nekim drugim ljudima. I te različite ilustracije, danas imamo te mogućnosti da vi prije nego što počnete čitati s njima možete im pokazati ovako kao što ja vama sad pokazujem ili iskoristiti dijelom ovu prezentaciju. Daniela će vam to s vama naravno podijeliti. Dakle, možete izdvojiti ono što mislite da će vam biti dobar poticaj za razgovor. Možete recimo uzeti 3 ili 4 ilustracije, ja ću vam reći zašto sam odabrala ovu sa slonom. Dakle, imate Kamila sa sestricom, sa sestrom godinu dana starijom, imate Kamila s nekom tetom i imate Kamila koji čini se da je sa sestrom i roditeljima i sa psom kućnim ljubimcem. To su situacije u kojima se on nalazi i sad možete tražiti od djece da prije nego što pročitaju ispričaju priču o tom dječaku, što se njemu događa, što on radi sa sestrom, je li ova teta dobra, nije dobra, je li ga gnjavi, dakle po izrazima lica da se na neki način ispriča priča i tako dalje. Dakle, možete te ilustracije i kombinaciju ilustracija opet iskoristiti kao poticaj za razgovor. Ovo sa slonom to je jedna od priča u knjizi, međutim ovo sa slonom mi je bila izvrsna upravo ilustracija koju sam vam željela pokazati zato što mislim, ne znam, vi ćete procijeniti, da mladi često ne znaju izreke koje mi odrasli znamo i koje nam nešto znače, a i njima bi možda bile zabavne i zanimljive kad bismo našli priliku da ih s njima upoznamo. Jedna takva moguća je slon u staklani. Dakle, što znači slon u staklani, zašto to kažemo? Vežem to uz onu priču u ovoj knjizi u kojoj se govori o Kamilu koji dolazi sa majkom i sestrom u muzej i onda pipka rukama jer ne vidi kipove da ih na neki način shvati kako izgledaju i onda dolazi do neke rasprave, svađe, ljutnje, smije li se to ili ne smije. Dakle, neki puta, to je jedna mogućnost razgovora. Druga mogućnost je kad kažemo da je netko slon u staklani, opet jedna od priča ovdje, je neki jako fini gospodin u restoranu u koji i oni dođu, koji je zapravo bezobrazan i zapravo se petlja u ono što nije njegovo mjesto i njegov posao i zapravo drugi ljudi to primijete. On misli da neće, ali primijete. Dakle, on se na neki način ponaša izvan okvira onoga što bi bilo prikladno i primjereno. Dakle, tu ima, rekla bih, mogućnosti za razgovor o takvim temama ako vas to povuče.
prvo ćemo nešto reći o tekstu, a onda nešto o ilustracijama i njihovo ispreplitanju. Dakle, prije čitanja ili uz čitanje, kako vam se učini prikladno, po ovom principu isto, a različito, mislim da vrijedi razgovarati po čemu mislite da je Kamil isti kao i svi mi. Dakle, po tome što je dječak koji ima sestru Suzi, opet što će vam oni reći, po tome što može mnogo toga što mogu i sva druga djeca i tako dalje. Dakle, to možete naravno i nakon što pročitate ili čitavu knjigu ili nekoliko priča iz knjige. Meni je sam početak izvanredan u tom smislu, dakle neki puta je dovoljno nekoliko rečenica da zapravo pokreneš razgovor. Suzi ima 6 godina i 5-godišnjeg brata Kamila koji ima svijetlu kosu. Možemo također početi od Kamila. Ima 5 godina i 6-godišnju sestru Suzi kestenjaste kose. Šta znači dubinsko čitanje? Dubinsko čitanje znači to da o ovim rečenicama koje su tu napisane, kojih ima 2, razgovaramo, razmišljamo, da razgovaramo o perspektivi koju ne znam hoćemo li tako zvati tom riječju ili nećemo s djecom u prvim razredima osnovne škole, ali i njima se može vrlo jednostavno objasniti da stvari izgledaju ovako ili onako kad ih gledamo s ove ili one strane. Što Kamil sve može, a što mogu i druga djeca, može se zafrkavati i može zafrkavati druge, posebno svoju sestru, može se penjati i spuštati po toboganu, može prilično uspješno igrati nogomet, voziti bicikl, skijati, dakle do neke mjere. Kad pitamo što može, nismo pitali što ne može. Što ne može je drugi par rukava, ali čitava ova knjiga je napisana tako da bude istinska podrška i da pokaže istinski što sve ljudi koji su različiti od nas po nekom jednom svom obilježju mogu, s druge strane i što mogu bolje od nas. Po čemu mislite da je Kamil različit od većine nas ili vas? Vjerojatno će prvi odgovor biti taj što je rođen slijep i odmah imate tu rečenicu, ali Kamil ne zna koje boje su kesteni, ona ima kestenjastu kosu, ali on ne zna koje su boje kesteni, budući da se rodio slijep. Dakle, to je knjiga i to je tekst koji ne podilazi nikome, ni mladima, ni ikome drugome, koji odmah na početku na neki način otvori svoje karte i nakon toga s tim kartama radi što je namjerio i mislim radi to izvrsno. Međutim, uz ovo pitanje po čemu je različit, po tome što ne može neke stvari, dakle ne može vidjeti boje. Što god učinili, on ne može vidjeti boje, mi njega možemo naučiti mnoge stvari druge. Dakle, gađanje lukom i strijelom mu baš ne ide, to bi možda mogao uvježbati, ali nije u tome idealan, ali on je različit od nas i po tome što je bolji u nekim stvarima od nas, dakle bolje čuje od drugih. Tu vam je prilika da razgovarate kad kažemo da je netko različit od nas, on nije različit po nečemu što je nama neobično pa se toga malo i bojimo, imamo neki zazor od toga, nego može biti različit od nas po nečem u čemu je on bolji od nas. Ili zato što se tako rodio ili zato što je tu neku svoju osobinu razvio više nego što smo mi razvili. Dakle, apsolutno inkluzivno i empatično u onom smislu da se vidi različitost, kao moja najmlađa kćerka bi rekla, mama, svi smo mi po nečem različiti. Dakle, upravo kao to, ne trebamo biti isti. Nakon čitanja se naravno može razgovarati o obliku i o sadržaju, o onome što piše u knjizi, onome što ne piše u knjizi, ali se o tome što ne piše može posredno zaključiti. Dakle, kao što sam na početku spomenula, po obliku ova knjiga nije slikovnica. Slikovnice su knjige koje imaju puno manje teksta. To možda vam može biti važno, možda ne, vi odlučite. To je ilustrirana knjiga. Dakle, ilustrirana knjiga je onaj oblik koji ima puno više teksta nego što ga obično pronalazimo u slikovnicama. Zašto vam to spominjem? Ne znam
koliko su djeca, u kojoj dobi bi recimo danas, teško mi je reći prosječno, ali voljela bih da o tome porazgovaramo kad završim i kad kolegica vam pokaže što je željela pokazati ili neposredno poslije ovoga moga. Dakle, koliko su djeca prosječno u školi, u kojoj dobi su u stanju samostalno pročitati ovakvu knjigu. Je li to prvi, nije vjerojatno, jel? Ali je li to drugi razred, je li to treći razred, nisam na početku rekla, ali nadam se da je to jasno. Ovu knjigu možemo raditi s djecom tako da ju mi čitamo i da ju zajedno čitamo ili da ju oni samostalno. Dakle, ona je prikladna, ja bih rekla, i za prvi i za četvrti. Čak bih rekla da su neke stvari mogu biti i za malo manje, a sasvim sigurno mogu biti za veće. Zašto vas to pitam? Pitam vas zato što se ja točno sjećam trenutka i naš sin se sjeća trenutka kad je pročitao prvu knjigu sam. Ta prva knjiga je bila slikovnica. Ta prva knjiga je bila Antun Tun i on je bio silno ponosan što je tu knjigu samostalno pročitao i onda nam je svaki dan čitao tu knjigu da nam pokaže kako on dobro čita. Kad kažete djeci da je nešto ilustrirana knjiga, recimo u 3. razredu osnovne škole, i kad su oni u stanju ili u drugom pročitati čitavu tu veliku knjigu samostalno, to je jedan oblik poticanja njihova ponosa na ono što mogu. Dakle, možda vam to može biti zanimljivo. Što se tiče sadržaja, o predrasudama i stereotipima, o tome kako je svako od nas, unatoč tome što smo u mnogome slični, po nečem različit i poseban, već sam dosta govorila i mislim da je jasno da je to apsolutno glavna tema onoga o čemu mislim da bi bilo dobro razgovarati u ovoj knjizi. Tu sam vam samo stavila jednu duplericu, dakle dvostranu dvije stranice gdje vidite ilustracije i teksti i omjer teksta i ilustracija. Sljedeći put ćemo razgovarati o nekim knjigama, ne, sljedeći put nismo na stripovima nego poslije toga, ali prošle godine kad smo razgovarali o stripovima, onda ste mnogi među vama rekli da su obožavali to čitati, naravno jer nema jako puno teksta. Ovo je dosta teksta, nije to malo teksta, ali naravno vi ćete već naći načine, dakle bilo da čitate naglas, bilo da čitate svatko za sebe. Ako se odlučite, jako puno dijaloga ima u ovoj knjizi, tako da ako se odlučite za naglas, možete komotno kombinirati 3-4 djece da čitaju naglas, da to prilikom čitanja malo dramatiziraju, da pritom vježbate čitanje naglas, da vi preuzmete ovaj dio konferanse na neki način, a da oni čitaju dijaloge ili takvo što. Zašto vam preporučam ovo čitanje naglas? Zato što je to s jedne strane utvrđivanje čitateljske sposobnosti, s druge strane dijeljenje vremena i prostora čitanja. Čitanje je samostalna aktivnost mnogo puta, ali kao što vi vjerojatno bolje od mene znate, djeca strašno uživaju u tome da im se čita i da oni zajedno pred nekim čitaju ako se osjećaju dovoljno u tome sposobni. Da bi se osjećali dovoljno sposobni, moramo im naravno pomoći da se u tome uvježbaju. Uz tekst u ovakvim knjigama se naravno čitaju i ilustracije. Dakle, svakako trebamo razgovarati o tome kako nam ilustracije pomažu vizualizirati priču i približiti joj se. U tom smislu možemo ispričati djeci priču o tome kako često kažemo da ilustracija vrijedi 1000 riječi ili 100 riječi ili koliko god hoćete riječi, neki veliki broj. A što bi bilo kad bismo rekli da ilustracija zajedno s riječima prenosi čitav svijet? Ovo je fotografirano sa štanda slovenskoga. Slovenija je ove godine bila počasni gost na sajmu, najvećem sajmu knjiga na svijetu u Frankfurtu, i slovenski su ilustratori ovo rekli. Dakle,
drawing is worth 100 words, but together they can be the whole world. Meni se jako svidio taj citat i evo zato ga s vama večeras dijelim. Dakle, što je ono što nam ilustracije donose u ovoj knjizi? Ja bih rekla da to nije samo dodatak tekstu, nego da nam ilustracije donose, tako i u svim dobrim knjigama, ova je izvrsna. Dakle, što nam ilustracije donose što ne vidimo u tekstu nužno ili bar ne vidimo na prvi pogled. Ovdje sam vam izvukla dvije. Dakle, jedna je situacija neke žene s nekom djecom koja je u prvom planu i u drugom planu su malo u manje jakim bojama neki drugi ljudi. Oni očito čekaju na nekoj stanici za autobus, tramvaj ili nešto takvo. I sad je pitanje čitanja ilustracija da uočimo ono što je važno na tim ilustracijama. Ono što je, da tako kažem, glavna poruka. Kad biste pitali djecu, možda bi na prvi pogled, a možda ne bi, opet tu je vaša uloga da ih na to na neki način uputite. Zašto sve to radimo? Zato što kad im pomognemo da vide nešto takvo, onda oni takva gledanja primjenjuju i na svoju svakodnevicu, uočavaju više i na knjige koje čitaju, ali najvažnije na svoju svakodnevicu. Dakle, imamo dječaka i djevojčicu, oboje nose tamne naočale. Opet, moje glavno pitanje je zašto. Tu se može isprest priča, to nigdje ne piše u knjizi. Dakle, to je poglavlje gdje oni idu voziti se tramvajem i nastane neka gungula, ali u knjizi nigdje ne piše zašto oni oboje nose sunčane naočale. Ovo je ona situacija sa jako finim gospodinom u restoranu nad kojim doslovce stoje neki ljutiti čovjek u prugastom nije sako, ne mogu se sjetiti riječi, prsluku, da, u prugastom prsluku i neki drugi ljudi koji su svi prekrižili ruke na isti način. Već sasvim mala djeca od 2-3 godine znaju kakav je to pokret kad neko tako ljutito stoji, namršti obrve i prekriži ruke. Dakle, to je vrlo jaka vizualna poruka. Naravno, možete otvoriti razgovor s djecom o tome što hoće od njega, zašto hoće od njega, kakav je njegov izraz lica, kakav je njihov izraz lica. Dakle, minimalističke su ilustracije, ali su toliko dobre da strahovito puno govore i govore mnogo toga. Velim, ako ste čitali knjigu, znate da govorim tako kako je. Mnogo toga što u tekstu ne vidite. Ove sam vam dvije namjerno izdvojila. Dakle, pogledajte ih. Obje su na neki način kružne, one su vrlo udaljene jedna od druge u knjizi. Međutim, već iz ovoga što smo do sad vidjeli prepoznajete jedan rukopis te ilustratorice koja na jedan način prikazuje neke statične scene, a na drugi način prikazuje ove dinamične. Dakle, ovdje je vidljivo toliko pokreta, toliko dinamike. Ja, koja sam lingvist po struci, ja bih tu recimo voljela razgovarati s djecom o tome koje sve radnje mogu zamisliti da se događaju, dakle kojih se sve glagola mogu sjetiti, kojima se mogu opisati ove radnje koje se ovdje događaju. Jer glagoli su dinamika, glagoli su pokret, a imenice su uglavnom statičnost. Dakle, ovakve se ilustracije, ako je netko od vas zainteresiran za to da s djecom i na nastavi hrvatskoga radi na tome, mogu jako dobro iskoristiti i za podučavanje gramatike, što će njima biti puno zanimljivije nego onim klasičnim načinima kako to obično radimo. Dakle, ovako kako je to prikazano u toj ilustraciji, to se ne vidi tako dobro u ovome, samo malo da vidim kako stojimo
s vremenom. Dakle, to se ne vidi tako dobro u ovom tekstu. Dakle, tekst nam je, ilustracija nije nadopuna, nego je svoja potpuno priča. Za zadnju ilustraciju koju sam vam željela pokazati je ova. To je ilustracija strašno puno ljudi koji su očito strašno zgurani, vrlo su raznoliki, neki gledaju, neki ne gledaju, neki razgovaraju na telefon i tako dalje. Meni se čini idealna za razgovor o tome što bi ona sve mogla značiti. Ako pogledate u kojem se to dijelu knjige nalazi, to se nalazi u dijelu knjige u kojem se Milek, dakle Kamil kojeg zovu Milek, izgubi ne svojom krivnjom u jednom shopping centru. Dakle, to je poticaj za čitavu veliku priču o tome jeste li se nekada osjećali izgubljeno na nekom mjestu gdje je bilo strašno puno ljudi. O tome kako roditelji daju pomalo slobodu djeci te dobi s kojima vi radite, da se udaljavaju od njih, udaljavaju od kuće, šta sve oni mogu, šta sve ne mogu, šta im je dopušteno, šta im nije dopušteno i mogu li zamisliti kako bi se osjećali da ne vide ništa oko sebe i da čuju samo strašan žamor strahovito velike količine ljudi. Dakle, to je ta ilustracija koja upravo to ilustrira. Ja ne mogu proći ni jednu prezentaciju, a da malo se ne osvrne makar na jezik. Nadam se da će vam koristiti. Dakle, i u ovoj knjizi kao i u mnogima drugima knjigama za mlade pojavljuju se riječi koje oni možda neće na prvi pogled razumjeti. Naša je dužnost i mogućnost zapravo da i te riječi, makar one za koje smatramo da su im potrebne, važne i da će im biti potrebne i važne u svakodnevnom životu, da o tim riječima i njihovim značenjima razgovaramo, da ih pokušamo upotrijebiti u rečenicama, da ih na neki način razvrstamo i da im pokažemo kako su riječi koje ponekad ne razumiju, a koje će sada razumjeti, različitih vrsta. Ja sam ovdje razvrstala s lijeve strane pojedinačne riječi, s desne strane izraze. Dakle, kao što vidite, među riječima se pojavljuju imenice prvo, bogalj, rukohvat, audicija, tehnologija, tekstura, bačva, kvas, eksponat, skulptura. Neki će neke riječi razumjeti, neki neće razumjeti sve riječi. Neke riječi će biti riječi s kojima će se češće susretati, s drugima će se susretati rjeđe. Ovdje, ne znam jeste li to primijetili kad ste čitali knjigu, oni koji jeste, namjerno sam stavila ovu pogalj, zato što se ona pojavljuje isključivo u onim dijelovima knjige gdje se pojavljuje teta, koja njega smatra bogaljem. Tu i tamo na drugim mjestima se kaže on je invalid. Riječ bogalj i riječ invalid u hrvatskom imaju ponešto različite, neću reći da imaju potpuno, a imaju donekle i različita značenja, ali imaju različitu emocionalnu obojenost. To vam je prilika da razgovarate s djecom o tome na koji način riječima možemo nekoga povrijediti. O čemu trebamo misliti kad koristimo neke riječi. Neću ulaziti u ove pojedinačne riječi, neke su kao što vidite stranog podrijetla, neke su domaćeg podrijetla, neke su tako rijetke danas, kvas, kvasac, da ih mnoga djeca neće znati, možda ih trebaju znati samo na razini prepoznavanja. S druge strane imamo priloge Kriomice i Nevoljko, koji su zapravo nama odraslima sasvim prozirni, ali ako njih pitate šta znače, vjerojatno će dio djece reći sasvim nešto drugo od onoga što te riječi znače. I onda imate glagole: preneraziti se, biti preneražen, ukipjeti se,
proturječiti, zapričati tatu. Ja vam samo skrećem pozornost na ove riječi zato što su one različite, ja sam ih ovako razvrstala da na njih možda obratite pažnju i da razmišljate kad budete čitali trebate li ih objasniti prije ili kasnije ili ne uopće ili trebate li pitati djecu, zamoliti ih da zabilježe riječi koje im nisu bile do kraja jasne pa će se možda naći i druge. Naime, vrlo je važno da ne prijeđemo preko toga da oni neke riječi ne razumiju. Od rečenica imate, dakle, vratiti istom mjerom, načulio je uši, voli zbijati šale, stala je kao ukopana, progutala je knedlu, brskao munja, bila je pod dojmom, uzduži popjeko, osjekle su joj se noge, ponosan kao paon. To je, ja bih rekla, tih ima puno, ima još, ja nisam sve napisala. To je, ja bih rekla, kvaliteta prevoditeljice. Mislim da se mnoge od njih mogu razumjeti u kontekstu. Provjerite s djecom jesu li ih razumjeli ili jesu li ih nekad čuli pa su ih takve kao cjeline razumjeli ili su pokušavali razumjeti riječ po riječ. Ja bih rekla kad razmišljamo o riječima i o izrazima koje djeca ne razumiju, sve više i više ćemo nailaziti na izraze i pretpostavljam da je to i vaše iskustva. Za kraj, što sve može biti Kamil ili Milek? Roditelji naravno za Kamila žele sve najbolje. Žele bi da svira neki instrument jer on tako fenomenalno čuje. Međutim, on nema glazbeni sluh, to mu kažu u glazbenoj školi gdje idu na audiciju. Audicija je također jedna od riječi koja neće svakom djetetu biti poznata. I mama je preneražena, ona ne zna što će jer je to bila jedina nekakva njena vizija što bi Milek mogao najbolje raditi i ona samu sebe pita, a on to načuje u jednom razgovoru s tatom, što će biti kad odraste. Kamil je osjetio da mora jednostavno reći roditeljima. Upao je u njihovu sobu. Pa ne trebam oči da bih trčao i pospremao i razgovarao, viknuo je. To je istina, složio se tata. Moći ćeš pisati na kompjuteru, davati informacije, medicinske masaže, a možda ćeš biti sportaš ili, ne vidim šta sam napisala, televizijski voditelj. Oprostite, sad je to otišlo za jednu nazad. Ili predsjednik, dodao je Kamil. Šta nam ova rečenica kaže? On može biti sve što hoće, unatoč tome što se rodio slijep. I to je, mislim, jedna od najvažnijih poruka ove knjige. U kreativnoj knjižici, kao i uvijek, imate 10 izvrsnih zadataka. Dakle, prvo su pitanja o Kamilu, onda riječi koje ga najbolje opisuju. Svaku od tih možete pretvoriti u ono što djecu u razredu najbolje opisuje. Dakle, riječi koje Kamila najbolje opisuju, to vas može odvesti do toga, riječi u razredu ili u grupi, što najbolje opisuje prijatelja. Znate onu priču kad uzmete jedan papirić i na njega napišete ime svakog djeteta koje se nalazi u toj grupi i onda papirić kruži okolo, a svako dijete piše šta misli da toga najbolje opisuje. Jel? I onda se poslije čita na glas. Igra gledanja rukama, naravno, Brajevo pismo, smicalice, spačke i zabavne pošalice, jer je ova knjiga izuzetno humoristična. Ko su članovi Kamilove obitelji, ko su članovi vaše obitelji, naravno. Igra riječima, riječi koje nedostaju prepoznavanje Kamilove najdraže aktivnosti, poligon za vježbanje, što on radi samostalno i onda nagradni zadatak za koji nadam se da ćete se mnogi odlučiti. To je ono što sam vam ja pripremila danas o ovoj knjizi. Nadam se da će vas uz ono što već imate u kreativnoj knjižici dodatno potaknuti da ju čitate, da tako kažem, možda još malo drugim očima od onoga kako ste ju čitali i nadam se da ćete imati komentara. Malo je možda ovo duže, ali sljedeći put ćemo još malo skratiti. Evo. Daniela, jesam ja prestala šerati to? Je. Ne, nisam ugasila. Evo ga, jesam.
Puno vam Hvala hvala. Anita, ovo je baš bilo jako lijepo za slušati. Ja sam se jako oduševila tom knjigom, nadam se da se to vidjelo. Je. Ok, budući da nam je sad već 20 minuta do 8, možda kolegica Nancy, ako bi htjela Da. onda sad odmah početi, da jer ja bi se u 8:00 trebala ospojiti, tako da stignemo sve, ako još netko ima nekih pitanja da stigne pitati, dobiti odgovor. Ovako, moj mail je javni mail. Ako imate pojedinačnih pitanja, molim vas, javite se mailom, čućemo se telefonom, što god treba. Nancy, dijeli. Tu sam. Evo, sad ću ja pomalo. Dobar večer svima. Ja bih sad trebala samo ući da nađem, jer ja se isto tražim. Teamsi mi baš nisu neki moj alat s kojim se ja svakodnevno služim. Evo, on sad njega učitava. Evo, ja ću se ovako samo na minuticu, dvije ću vam pokušati se pokazati, ako mi kamera dozvoli. Ali mi ne znam. Aha, vidim se. Dobar dan, dobar večer svima. Ne volim baš da me drugi gledaju, pa evo, nemojte zamjeriti. Ja ću se isključiti što se tiče kamere. Ali sad mi je nestalo ono što sam dijelila. Jel se vidi? Ne vidi se ništa. Aha, vidi se nešto. Ovako, evo, dok se to učita, ja ću nekoliko uvodnih riječi, stvarno ću nastojati skratiti, moje nije trebalo sad toliko trajati predugo. Drago mi je da je normalno profesorica Anita Petis-Antić kao i uvijek dala ovaj uvodni glavni dio u kojem nekako dobijete sve osnovne i više od osnovnih informacija, naročito oni koji su novi u projektu. Moja prezentacija će, evo kao što je rekla i voditeljica Danijela, pokušati zapravo onako praktično potkrijepiti, pa ja se nadam, dosta stvari koje je profesorica rekla. To bi mi u našem nekom svakodnevnom poslu mogli nazvati primjer, nadajmo se, dobre prakse. Ja sam ga prvenstveno izradila zbog toga što sam pretpostavila da će i ove godine kao i svake biti nekih dosta novih kolega koji su se uključili i koji možda ne znaju odakle bi na koji način krenuli. Pa evo, ja sam nekako svoje iskustvo odlučila vam staviti na uvid pa da vidite možda ako vam se nešto svidi slobodno možete i vi krenuti tako. Ja vidim, jel vidite vi prezentaciju trenutačno? Se vidi? Da, dobro. Ok, hvala lijepa. Znači ovako, nazvala sam je kao što vidite naša mala knjižnica iskustvo i radi se dakle o ovoj grupi NMK2, znači za grupu od 1. do 4. razreda osnovne škole, s obzirom da kao što vidite radim kao stručni suradnik knjižničar u osnovnoj školi Srdoče u Rijeci već preko 10 godina, ali evo sa ovim projektom i aktivnostima koji se u njemu nude sam se susrela prvi puta, barem svjesno, prije 2 godine, znači u rujnu 21. I to putem, putem takozvanih NMK novina koje su doslovno došle na moj stol u fizičkom obliku tada i meni se to tako nekako svidjelo, ta šarolikost, boje, sve ono što se nudilo u tome. I evo, s vremenom sam se normalno informirala i došla i do web stranice, tako da evo odmah sada vama koji možda niste imali još prigode ili niste toliko kopali, preporučam znači evo preko ovog linka pristup portalu na kojem imate i NMK novine. Normalno uvijek je postojalo pitanje uključiti se uopće ili ne i onda kao kad uvijek imate neku novu stvar pred sobom gledate zašto da, zašto ne, pa evo nekakve prednosti koje pretpostavljam su i vama se odmah nametnule da su izrazito zanimljivi, novi, to je jako meni bilo važno, novi, moderni naslovi s obzirom da naši učenici većinom, osim što već prirodno imaju nažalost nekakvu odbojnost prema čitanju u globalu,
Radi se uglavnom nekakvim zastarjelim naslovima, starijim autorima, knjige koje su u lošem stanju, budimo realni, po knjižnicama. I onda zapravo i to dijete odbije na neki način, još ako nije samo sa sobom na čistu bili ili ne bi postao pravi čitatelj, sigurno mu to ne radi u prilog. Ono što je meni bilo jako dobro od početka kad sam krenula u cijelu ovu priču i slušala evo i webinare koji su bili iz početka tada i sve, je bila ta jedna sloboda u odabiru i fleksibilnost u redoslijedu čitanja i obradi. Znači, evo, rekla je profesorica odmah da je, i ona i danas se bavila ovom knjigom Kamila, međutim, reći ću vam kasnije, doći ćemo do toga, moji učenici u školi nisu odabrali Kamila za početak i to je sve bilo sasvim u redu. Vidjet ćete zašto i kako i zašto smo se mi dogovorili da ćemo mi krenuti s onim čime smo krenuli ove godine. Kreativan pristup je njima prvenstveno izrazito bitan, a i kolegice su se tu jako oduševile i to je prvenstveno bilo kad su vidjeli onu radnu bilježnicu, mi zovemo, znači kreativnu knjižicu, to je bilo nešto što prije zaista nikad nisu valjda nigdje vidjeli i sa svim tim zadacima koji se tamo nude i sa nagradnim zadacima i sa povezivanjima i sa crtanjima i sa pričama i sa pismima i sa, ma joj ne znam, evo zaista, mislim kogod je već evo imao doticaja sa projektom, makar i u ovih zadnjih 15 dana po prvi put, vjerujem da se time oduševio. Normalno morali smo uvijek gledati i nedostatke. Mislim da je tako kod svih, kod nas je definitivno bilo. Odmah krenete sa pitanjem joj, a odakle nam sredstva? Kako ćemo to nabaviti? Ko će to platiti? Normalno novaca nikad nema, nećemo sad dalje o tome. A naročito ako imate veliku školu kao što ju imam ja, gdje u samorazrednoj nastavi imate 400 djece i 16 odjela, pa onda gledate kako biste ih što više uključili da se ipak to čitateljstvo nekako probudi i da se uključi, a nemate sredstava što i kako. Međutim, evo, ja ću vam i kroz ovu prezentaciju pokušati pokazati da se ipak nekako može. Jel možda najadekvatniji model ne znam, ali evo pokušat ću vam pokazati da se ipak može. Ja sam u startu znala da neću moći raditi sa nekom homogenom skupinom. Ja radim kao knjižničarka škole i to je nešto drugčije od pristupa kad ste vi učitelj u jednoj homogenoj grupi. Međutim, meni to nije smetalo, ja sam tako navikla raditi, samo je bila stvar dogovora i prezentacije sa razrednicima, sa razrednicama i vidjet ćete da to vrlo dobro funkcionira, barem u našem slučaju. Svakako u tome ne u prilog je radilo i to što smo jako teško mogli uskladiti raspored sati različitih učenika i razreda sa nekim slobodnim terminima u knjižnici i tako dalje, ali evo, nemam veze, samo sam vas htjela uputiti da smo sve mi to protombali i zaključili smo da bi se ipak nekako moglo, pa smo znači te prve 2021-2022 godine odlučili uključiti i nekako se dogovorili sa 4 razredna odjela, različita, vidite i koja. To su bili poprilično mali učenici koji još nisu evo skoro ni čitali sami, ali evo i zapravo smo igrom slučaja nekako oformili grupe tako što su zapravo najprije počeli u knjižnicu svaki tjedan dolaziti zbog svog rasporeda, oni koji ne idu na vjeronauk, pa oni koji su imali nekakvu dodatnu iz hrvatskog, a zapravo nisu većinom vremena imali nekakve odabrane sadržaje, što bi i kako radili. I onda sam im ja predložila, pa kad ste već i onako ovdje, pa zašto ne biste možda evo čitali, imamo lijep projekt, lijepe nove knjige, možete ovo, možete ono, njima se to strašno svidjelo. I zapravo je i dan danas okosnica naših heterogenih grupa su upravo ovi učenici koji čak ne moraju biti ni dodatna nastava, mogu biti i na dopunskoj nastavi. I meni je zaista, evo, jedna jedina rečenica lani mi je pokazala da sve to ima itekako smisla kad me jedna od kolegica koje su uključene, i to se tek lani ona uključila, sa svojom djecom, u svojoj maloj grupici od 4 učenika ima djevojčicu koja zaista ima raznih poteškoća sa čitanjem, razumijevanjem i slično. Ona mi je zaista rekla, kaže, njoj je ovaj projekt
toliko više zapravo njoj znači ovaj projekt nego bilo kakva dopunska. Ona se potpuno oslobodila, ona dramatizirano čita strip ili što već imamo, njoj je to toliko, kaže, koristilo. Evo, tako da vjerujte, znači nije stvar samo da moraju biti neki učenici koji žele više, mogu i oni koji trebaju doći do onog nekakvog, pa nazovimo ga i minimuma, ali evo, ovo zaista njima toliko znači da zapravo vidite i po ovim, nazovimo ih statistikama koje sam vam ovdje navela, nitko tko se uključi skoro ne želi više izaći. Iz godine u godinu ostaju isti i sad smo već zaista u problemu kako ćemo iduće ako nastavimo tom putanjom, jer uvijek nemamo mogućnosti, kako god se okrenuli, uzeti više od jednog kompleta, a jedan komplet je samo 6 primjeraka, odnosno primjerak knjige od svake koja se čita, to je znači 6 knjiga i 30 kreativnih knjižica, što je jako malo. Ali ajde, nema veze, mi se snalazimo. Znači prve smo godine krenuli sa 4 razredna odjela, godinu nakon, odnosno lani smo ih imali 5. Ove godine smo tu brojku podigli čak na 7 razrednih odjela, negdje ih je 4, negdje ih je 6, negdje ih je 8 učenika iz odjela, a ove godine kako se ponudio NMK3, javile su se čak i kolegice iz hrvatskog jezika koje su rekle da one hoće podhitno u taj projekt, da je to njima odlično i evo uključile su se čak i one. Ja sam ovdje stavila 1 razredni odjel, a izgleda će čak biti 2 6 razredna odjela. Iduće godine, evo vidjeli ste što sam napisala, pa živi bili, što će biti. Prva godina nam je bila kao i svaka prva godina. Nismo još znali što nas čeka, kako ćemo pristupiti, što sve zapravo možemo. Čitale su se ove knjige, ovi naslovi. Profesorica je već to neke od njih ispomenula, neke sličice ste vidjeli. Ovo su neke od aktivnosti koje su na stranici uvijek dostupne. Mi se nekako te godine smo se sramežljivo uključili u čitateljski vlakić, u likovni natječaj i neke nagradne zadatke. Ne znam ako je više bio literarni, ne sjećam se. Kako smo zapravo započeli? Tako što smo rekli da će nam okosnica uvijek biti neko zajedničko čitanje. Zajedničko čitanje na način, ovisno o grupi i uzrastu učenika, da najprije uglavnom čita ili učiteljica ili ja, jer se uvijek u knjižnici to odvija, a onda, pogotovo ako su ili naknadno ili ako su djeca nešto veća, onda oni čitaju međusobno sami sebi, da li u krugu, da li za stolom, da li u čitateljskom kutiću i tako dalje. Nerijetko znamo čitati neku knjigu, priču, strip i više puta. Netko prošli put nije bio, netko bi htio opet, netko je propustio neki detalj, neki nisu čuli jer je bila neka buka jer se radilo još nešto drugo. Nema veze. Ja uvijek dopustim i mi neku knjigu, ako im se toliko sviđa, znamo čitati i više puta kroz godinu. Radna bilježnica obavezno se čita, bilješka o piscu, nešto o zemlji iz koje dolazi i uvijek dodatno onda krenemo malo na Google pa istražujemo. Aha, kako izgleda zastava? Ajmo sad zastavu pobojati. Što je zanimljivo na toj zastavi? Jezik. Kakav je to jezik finski? Bože, gdje se to govori? Šta je to? Litavski. Imali smo znači Litvanca. Kultura, što je specifično za tu zemlju, hrana, šta se tamo kuha, što se peče za Božić. Imali smo 2 božićne knjige u zadnje 2 godine, to im je bilo strašno zanimljivo. Onda normalno oni sve te zadatke rješavaju, bojaju, spajaju tamo nešto, labirintići, osmosmjerčice, svašta nešto. Oni jako vole i ja im uvijek zapravo mimo kreativne knjižice ponudim nekakav likovni izričaj. To njima jako dobro ide, oni to uvijek jako dobro i s veseljem odrade, to može biti i strip neki njihov, ne mora biti samo neki likovni rad. Normalno, ne moramo se samo zaustaviti na papiru i na bojicama, to može biti i ne znam, od nekog recikliranog materijala nekakva lutkica ili šta je sad već što se radi. Uglavnom, likovni izričaj uvijek ide. Evo, ja ću vam sad ukratko pokazati dio atmosfere. Ovo je od pred 2 godine. To je naša prva knjiga koju smo ikad čitali u projektu kad smo se uključili
i ta su se djeca toliko njome oduševila da su oni tog Jetija htjeli valjda čitati do kraja školske godine i iduću školsku godinu. I kad god sam pitala koja im je najdraža do sada, pa makar i na kraju prošle godine, uvijek je bilo Jeti. Neću vam sad govoriti o čemu, jer evo preporučam i vama da, o čemu se radi, preporučam i vama da ju pročitate kad budete stigli do nje. Evo vidite detalj, znači kolegica im je čitala najprije za stolom, one su poslije rješavali radnu bilježnicu. Sad ne znam koliko vidite u njoj, jedan od zadačića je bio da u osmosmjeci nađu što to Jeti jako voli i u čemu je on jako dobar, a on vam jako voli zagrljaje i ples i voli piti kakao. Pa smo onda mi kakao pili u knjižnici, nismo imali čajanku, nego smo imali kakao sa kolačićima i to je njima bilo jako, jako drago i jako su bili s tim zadovoljni. Iduća knjiga nam je bila Medvjedovanje Kasparavičiusa Litavca. Božićne knjige nam uvijek jako dobro prolaze, s obzirom da je bio, znači priča se radi o medvjedićima koji putuju i uče o Božiću, daruju se i tako. Ovdje je bio tada prvi razred koji je donio svoje plišance, imali su bojanku na medvjediće i njima je to bilo savršeno. Iduće smo čitali, ovdje je knjiga o izumiteljima, Aha, koju ćemo raditi i sada povodom dana izumitelja u četvrtak, bez obzira što to više nije u NMK-u, ali nema veze. Na donjoj slici tadašnji drugaši čitaju prvu H2O knjigu, sad nam je nastavak stigao ove godine i ovo je evo likovni rad jedne učenice koji je poslan na portal i koji je bio objavljen na portalu. Rekla sam da smo se uključili u čitateljski vlakić, ovo su neki od čitateljskih vlakića i sa stranice se vidi na 3 sličice gdje smo mi poslali te svoje radove, a ovaj mail sa strane je stavljen zato što je među ovim nagrađenima jedan naš učenik i to je učenik sa posebnim potrebama svojevrsnim koji je pročitao najviše knjiga u toj godini i zbog toga je bio posebno nagrađen. Školska godina nakon toga je donijela neke nove naslove, neke nove radne bilježnice, vidjeli ste i neke nove učlanjene učenike i učiteljice, ali i neke stare, mislim da prepoznajete kolegicu koja je bila i godinu ranije. Također smo čitali, rješavali zadatke, evo tu je djelić atmosfere iz napisanih razreda i portala. Božić je definitivno bio najveći hit prošle godine i njime smo se najviše bavili. Priče su bile jako zanimljive, djeca su to odlično odradila i ja ću poslije zamoliti kolegicu da vam pusti filmić na ovom linkiću jer smo u tehničkoj probi vidjeli da ja to ne mogu, pa evo sad vas neću time daviti. Također smo na portal poslali znači iz našeg čitateljskog kutića jedan detalj kad se čita ova knjiga, a čak sam ga ja poslala i s obzirom da smo inače uključeni i uz e-twinning projektu Čitanje riječi rastu, ja sam nas i tamo pohvalila i evo ima nas i tamo. Čitateljski adventski kutić, božićni kutić smo lani uredili i ove godine ćemo ga revitalizirati, također smo ga poslali na portal i sada ubrzamo priču. Na proljeće smo se već bavili nekom drugom, trećom, petom knjigom koja je u tom slučaju bila Kamp Bravo i nagradni zadatak je bio izraditi svoju društvenu igru, što se vidi da se ovdje evo jako, jako žustro izrađivalo. Nešto s učiteljicom, nešto bez učiteljice i evo poslali smo i to. Nove pustolovine su pred nama i to ne samo zato što su nam stigle nove knjige, nego zato što smo mi već imali i to po 2 susreta sa nekim razredima. Znači, ja sam djeci pokazala sve knjige koje su ove godine na rasporedu i kad su vidjeli da je ponovno nastavak od lani Strip, Kapo i Bundo i Slamka i Šlapica, znači to je bilo vrištanje, oduševljenje. Znači ja nisam očekivala to nimalo. I meni je žao profesorice što ste se toliko lijepo potrudili da Kamil bude prvi, ali nama nije, jer smo mi morali smo, to je bilo jače od nas, pročitati Slamku i Šlapicu i njihove dogodovštine i to se čitalo evo po 2-3 puta, tu smo lijepo pogledali sve na ovoj sličici prvoj. Sve smo knjige pogledali, ali Slamka nam je bila predraga, a da ne pričamo Kapo i Bundo i evo mi smo to lijepo krenuli, a evo danas smo krenuli čak i sa radnom bilježnicom.
ali to ćemo u nekom drugom izlaganju. Za danas hvala na pozornosti, ja se nadam da sam bila u okviru i nadam se da sam sve rekla. Kontakt je ovdje ako nekog nešto zanima. Hvala lijepa, doviđenja. Hvala vam, Nancy. Uvijek je baš lijepo vidjeti kad nešto skupi sva svoja iskustva na jedno mjesto i onda ih tako oduševljeno podijeli. Jako nam je drago svima u Ibis Grafici i baš stalno komentiramo to iznova. To zadovoljstvo koje imamo od strane vas koordinatora i također nam je drago vidjeti da se više od 60% vas svake godine iznova pridružuje projektu i to je zapravo pokazatelj toga da ipak nešto radimo dobro. Jer da ne radimo nešto dobro, onda ne bi toliki broj ljudi stalno iznova se uključivao u naš projekt. A naravno postoji i u Hrvatskoj jako puno drugih inicijativa i projekata za poticanje čitanja koji su također hvale vrijedni. Tako da evo, hvala vam svima što ste nam dali svoje povjerenje. Nadam se da vam je za sada barem svima lijepo u ovom projektu i kako će godina odmicati, nadam se da ćete se zaista i opustiti i osloboditi i ohrabriti sami sebe da podijelite s nama svoje iskustva. Ja ću sad na kratko podijeliti od kolegice video. Ako ću neći ću. Nisam sigurna hoće li se čuti zvuk, ali eto čisto da vidite relativno kratko traje. Evo ga. Ovo je baš jako kratak, ali jako lijep prikaz onoga što se u školi može raditi. Eto. Ako ima pitanja, pitajte. Ako se iskopčavajte se. Ja ću biti tu dok god ste vi tu. Sljedeći put znači imamo Slamku i Šlapicu i mislim da smo isplanirali H2O. To su ove dvije koje su u nastavku. Meni je bila prekrasna upravo prezentacija kolegice koja je s toliko entuzijazma napisala i ispričala što su radili. Svi koji smo u tome tako podržavamo taj projekt kao što vidite s razlogom i mislim ako korak po korak mijenjamo naš svijet bit će bolji. Najbolje raditi s djecom. Pozdrav profesorice, evo samo da se javim, nedavno smo se vidjeli na ovom klubu čitatelja u školskoj knjizi. Pa da. Evo ja sam baš preksinoć pročitala knjigu Kamila i moram priznati da su mi klinci bili stvarno oduševljeni. S obzirom da sa gradskom knjižnicom nešto surađujem već godinama, u nas tu u kvartu u Prečkom, tako da ovo će biti jedan dio ćemo pročitati pred školcima, tako da očekujem stvarno dobar razgovor nakon. Odlično. Ja sam upravo, termin radionice za Slamku i Šlapicu je, koliko je Danijela rekla, ja sam sad provjeravala 22.11. Ja mislim da će ona staviti isto ovako u 18.30, pitaću još, ali to je to. 21.11. je dakle sljedeći nam termin. Pa ja mislim kogod može od vas da možda još dodatno vidi u gradskoj knjižnici, ako su vam blizu, imaju li dodatne primjerke knjiga, pa da onda možete i tako kombinirati. Pa to je zgodna ideja, da. Da, ne, moramo se skupa snalaziti. Da. Ništa, evo, hvala vam lijepo, ja idem dalje s svojim obavezama, vidimo se. Pozdrav, doviđenja. Brzo, doviđenja. Želim vam laku noć, puno vam hvala i vidimo se brzo ponovo. Sve će vam biti dostupno, naravno, kao što je Danijela rekla, tako da možete koristiti. Doviđenja.